Svaki je praznik, praznik radosti kojega slavljenici nastoje podijeliti sa drugima. Tako je danas i na Kurban Bajramu u Odžaku. Sve je počelo u džamiji. Svano je sunčan dan u Odžaku. Neobičajen za ovo doba godine, kao da je i sama sunčeva svjetlost nastojala obogatiti ovaj blagdan Kurban Bajrama i u ovom dijelu Bosne. Hvala dragom Allahu Đelešanuhu da smo u prilici i da nam je on omogućio da od našeg povratka na svoja prijeratna ognjišta u naš lijepi i dragi grad Odžak od 1996. godine možemo nesmetano i sa većom posjetom da obilježavamo sve mubarek dane, a posebno Bajrame. Ono što želim kazati i poručiti svim muslimanima iz grada blizu Save, dakle na sjeveru naše domovine, iz Odžaka je, da zamolim Allaha Dželešanuhu da svima podari dug život, dobro zdravlje, obilje na fake. Ja sam ovdje došao 1982. godine i do dana današnjeg sa svojom braćom muslimanima, ali i sa drugim narodima, braćom Hrvatima i Srbima, također u skladu živimo. I drago nam je da u našem gradu Odžaku se Bajram slavi bez ikakvih problema i zaista svi slavimo Bajram. Smisao je svakog blagdana da se njegova blagotvornost podijeli s drugima, a na taj način se svud oko nas pale svjetiljke za svjetljivu budućnost.